Sve je krenulo, a gdje drugdje nego na Facebooku. Jedan status pokrenuo je raspravu, grupe su gorjele, komentare se nizali. U nekoliko dana, eto, stotine iskustava o poznatom lijeku za štitnjaču koji je promijenio formulu. Dio komentara izrazito negativan. Ja evo, otkako pijem, povisio mi se tlak, mučnina, glavobolje i pritisak u očima, umor, užas. Svaki dan sve deblja, a o gušenju da i ne govorim. Sve mi se promijenilo od ovog novog i imam mučninu. Meni se odjednom TSH povisio, povisili mi dozu, a od veće doze lupa srce. I tako dalje i tako dalje. U komentarima više manje slične nuspojave koje se pripisuju Eutiroxu nove formule, i to većinom od žena koje češće oboljevaju. Dio iskustava je pozitivan, bez posebnih nuspojava, no loša osobna svjedočanstva i priče o problemima s istim lijekom u Francuskoj prije 2 godine izazvale su zabrinutost. Malo po malo sam vidjela pozitivne promjene, znači ponovo padala na kilaži, pa vrtoglavica, onako blagi oblik vrtoglavice. Sad je to već došao pritisak u vratnim žilama, znači visok tlak i tako. Na novi lijek sam prešao prije 2 mjeseca. I tu su se, znači, postepeno počeli vraćati oni isti simptomi kao na početku bolesti. Imam glavobolje, proljev, anksioznost, depresivan sam. I mislim da mi je stari lijek puno više odgovarao od ovoga. Je li riječ o masovnoj pojavi ili uobičajenom broju nuspojava s kojima dolaze svi lijekovi? Što se točno dogodilo s istim lijekom u Francuskoj? I na kraju, imali razloga za strah? Razgovarali smo s ključnim akterima ove priče. Neslužbeno, prema nuspojavama koje mi zaprimamo, one nalikuje simptomima hormonskog neravnoteže. Svaki lijek ima svoje nuspojave i ja sam također vidjela objave na društvenim mrežama. Pratit ćemo ovu situaciju s obzirom da se lijek u Hrvatskoj pojavio tek negdje od rujna prošle godine. Svi oni koje smo kontaktirali, a tvrde da imaju nuspojave zbog nove formule lijeka, željeli su ostati anonimni. Boje se reakcije svoje sredine, iako svi govore vrlo slično. Od bolesti štitne žlijezde koja hormonima regulira sve stanice tijela pate već godinama. Do sada su bili, kažu, stabilni, no već neko vrijeme uočavaju promjene. Vidim ja po sebi da sam ja onako tjeskobna, pa imam raspoloženje, čas sam dobre volje, pa bi sad, ne znam, što sam ljuta na sve sljedeći trenutak, pa bi se onda smijala. Baš ono, znači, tako je bilo u stvari kad sam obolila, pojačano ispadanje kose ponovno, znači. A to sam sve dovela u normalu, jer sam 2 godine pila jednu terapiju, jednu dozu. Normalno, svaka 3 mjeseca kontrolirala, vadila krv i sve te hormone što je trebalo kontrolirati. To je 2 godine na jednoj dozi. I sad od jedan puta, znači kad je došao taj novi lijek, ponovno su se vratili isti simptomi. Ovo nam govori žena koja je 4,5 godine pila lijek stare formule, a sad kaže kao da je na početku, iako su je u ljekarni upozorili. Samo su mi rekli da su pročitam ta uputstva i da su maknuli laktozu, da je sve drugo ostalo isto. Međutim, moj organizam na taj lijek ne reagira jednako kao na onaj stari. Reakciju je imao i ovaj mladić. Prilikom prve doze te tablete, toliko noći probudio sam se u 4 ujutro, imao sam užasne tegobe do nekih 6. Tegobe su se tvrdi nastavile, u ljekarni su mu na početku pojasnili da je došlo do promjene formule lijeka, no u bolnici ne. Doktor me nije upozorio, nema uopće informacije, mislim čak da on niti ne zna da su promijenjene pomoćne tvari. Odlazimo u Agenciju za lijekove i medicinske proizvode, kroz čije ruke moraju proći svi lijekovi koji dolaze na naše tržište. Do sada su zaprimili tek 96 prijava na lijek, od toga 70 u posljednjih 10 dana, što je manje nego komentara na društvenim mrežama. Najčešće su to simptomi, znači umora, pacijenti su rekli da su se počeli debljati, znači usporeni metabolizam, što najvjerojatnije znači da imaju nedovoljno hormona, da im je potencijalno možda, odnosno da im je potrebno povisiti dozu lijeka koju uzimaju. Neki od njih su pak prijavili da osjećaju lupanje srca, znači ubrzan rad srca, što je moguće da je doza previsoka pa da je potrebno dozu lijeka prilagoditi. Što se i zašto u lijeku promijenilo? Glavna djelatna tvar nije, ali zato jest pomoćna tvar laktoza koju je zamijenio manitol i limunska kiselina, a sve na zahtjev francuske agencije koja je od proizvođača zahtijevala da napravi formulu koja će biti stabilnija.
mora se uzeti na tašte. Stres je jedan od faktora koji mogu utjecati na samu bolest i na same količine lijeka, pojedine prehrambene namirnice. Možda neko od pacijenata nedavno započeo primjenu nekog drugog lijeka za koji nije svjestan da ima utjecaj na ovaj lijek. Znači, puno je tu mogućih faktora koji su doveli da u pojedinih pojedinaca je sada došlo do razvoja simptoma, odnosno do ovih nuspojava. U javnosti se najviše prašine diglo zbog francuske i sudske bitke pacijenata protiv proizvođača, ali tu postoji mnogo poluistina i dezinformacija. Lijek za početak u Francuskoj nije zabranjen. Službeni podaci govore da je od 2,5 milijuna Francuza pod lijekom nuspojave prijavilo njih 30 tisuća. Da je jako važno da se takve dezinformacije o lijekovima kao što su bile u ovom trenutku zapravo trebali bi se spriječiti, jer nažalost stvaraju paniku u situaciji kad nema prostora. Za to niti ima razloga. Ipak više od pola milijuna Francuza prešlo je na alternativni lijek. Neki vjerojatno iz straha, drugi jer je država otvorila prostor za druge lijekove. Kontaktirali smo i samog proizvođača. Nisu bili u prilici stati pred kameru, ali su poslali opširan odgovor u kojem ističu da je lijek dobio odobrenje od niza međunarodnih institucija. U nekim zemljama primijećeno je povećanje prijavljenih nuspojava nakon prelaska na novu formulaciju, no nijedan od sigurnosnih signala ne upućuje na bilo kakvo novo sigurnosno pitanje vezano uz primjenu nove formulacije lijeka. U Hrvatskoj za sada postoje dva dostupna lijeka, dok službena statistika kaže da u zemlji oko 180 tisuća ljudi ima neki oblik poremećaja rada štitnjače. Građani su 2018. godine potrošili nešto više od 1.118.000 kutija lijekova za štitnjaču, dakle prosječno se dnevno prodalo 19 kutija. Farmaceutska industrija samo u Hrvatskoj na lijekovima ovog tipa godišnje uprihodi oko 14,5 milijuna kuna. Pa simptomi su znači bili na početku, ono, vrtoglavice, tresla sam ih ruke, nisu tlaka, pa sam dobila terapiju, tako se ono doza povećavala i nakon toga se ustabilila, 2 godine sam na jednoj dozi. Svi stručnjaci s kojima smo razgovarali kažu lijekovi ovog tipa malog su terapijskog indeksa, dakle male razlike u dozi mogu imati značajan učinak. I zato je, poput lijeka stare formule, za neke potrebno opet naći pravu dozu, što naglašava i proizvođač. Mi smo dobili od proizvođača posebne kartice gdje su pisale dodatne informacije za pacijente i ljekarnici su dobili dokumentaciju koja je primjenjena za zdravstvene radnike na koji način objasniti pacijentu što se zapravo dogodilo sa njihovim lijekom. A u tim uputstvima jasno stoji kako kod zamjene tableta može doći do neravnoteže hormona i da se klinički i laboratorijski mora pratiti svaki pacijent. Jesu li svi ljekarnici i liječnici to dovoljno naglasili? Po izjavama ljudi s kojima smo kontaktirali, neki baš i nisu. Da li tu možda treba nekakva ponovna prilagodba? Ali mislim da su nam onda ipak trebali reći. Možda ćete imati kakvih pojava, pa dok se to organizam ne prilagode. Po mome ja mislim da su do toga. Nitko ne spori da je i stara formula lijeka imala nuspojave. Prijelaz na novu za neke može značiti ponovnu borbu do ravnoteže. Definitivno mjesta za paniku nema. Hormoni nisu igra i mala promjena može uzrokovati velike smetnje. Apeliraju zato i svih institucija, prijavite eventualne nuspojave, pođite liječniku i dobro pripazite uzimate li dobre informacije.